To nam je za samoobranu. županije Damira Dekanića sa suradnicima, župana Osječko-baranjske županije Ivana Anušića sa suradnicima, gradonačelnika grada Vukovara Ivana Penavu sa suradnicima, gradonačelnika grada Vinkovaca, ubijene policajce, pripadnike specijalne jedinice policije Vinkovci, srpski su teroristi potom brutalno masakrirali. U akciji je ranjen i 21 policajac. Ovaj krvavi događaj nakon pogibije prvog hrvatskog redarstvenika Josipa Jovića na Plitvicama označio je neslužbeni početak Domovinskog rata.